Isus nas uči ljubiti, opraštati i molitvi. Danas učimo o Isusovom zlatnom pravilu. Zaustavite video, pogledajte strip i prisjetite se što smo učili o milosrdnom Samarijancu. Isus prispodobom o milosrdnom Samarijancu govori o ljubavi prema bližnjemu, no ovdje on tumači i ljubav prema neprijatelju. Stav Isusovih učenika mora nadilaziti puko suzdržavanje od osvete i iskazivati istinsku djelatnu ljubav. Nema toga koga Isusov učenik ne bi trebao ljubiti. Ta se ljubav osobito očituje u molitvi za progonitelje. I nama se svakog dana pruža prilika za naša dobra djela. Ona ne moraju biti velika, ali moraju biti ispunjena ljubavlju. Sada vas ponovno molim da zaustavite video, otvorite svoje udžbenike na strani 68 te pročitajte što u njemu piše. Nakon što to učinite, molim vas da pokušate odgovoriti na sljedeća pitanja. Prijatelj leži u bolnici slomljene ruke. Posjetio bi ga i razveselio darom. Ili, zašto bih išao kad nisam liječnik i ne mogu mu pomoći? Ili, pošao bih, ali samo ako razred skupi novac da mu mogu kupiti naranče. Prijatelj iz razreda je pao u nesvijest kad je vidio ocjenu iz pisanog ispita. Pravo mu budi, trebao je više učiti. Ili, što se sad pravi važan, pa nije time svijet propao. Ili, pomoći ću mu da bolje nauči. I zadnje pitanje. Vidio sam nezgodu na ulici. Ovo je baš smiješno. Ili, neće mu biti ništa, samo mala rana na glavi. Ili, dignut ću mu torbu i odvesti ga do ljekarne da kupi flaster. Ako ste na prethodnim pitanjima odabrali odgovore kojima vidimo da želite pomoći drugima, zapravo ste otkrili Isusovo zlatno pravilo. Isus veli, sve što želite da ljudi vama čine, činite i vi njima. Molim te da ovo pravilo prepišeš u svoju bilježnicu. Za kraj današnjeg susreta naučit ćemo pjesmu Da mi je biti sunce koju imate napisanu u vašem udžbeniku na strani 72, a na ovom gore linku možete pronaći melodiju. Da mi je biti sunce, sunce, da mi je biti sunce, sunce, o što sve ne bih dao, ja bih i noću sjao. O što se ne bih dao, ja bih i noću sjao.